moj novi video. Mi smo došli u antički grad. Ovo je najstarije naseljeno mjesto gdje su živjeli stari Rimljani. I ovdje, kao što vidite, imaju ostaci kuća. Ovim putem ćemo nastaviti dalje, pa tamo imaju i druge, one sve male kamene kućice. Gore također imaju ostaci malih kućica gdje su živjeli stari Rimljani. Također mi ćemo nastaviti dalje putem da vidimo šta nas još čeka, šta još imamo da istražimo, da vidimo. Ja sam tek ušla u ovo mjesto, ovaj muzej. Riječ je o naseljenom mjestu, mjestu u kojem su živjeli Rimljani prije 3000-4000 godina, tako nekako. Taj je period jedno od najstarijih naseljenih mjesta na svijetu. Tu se nalazimo ispred hamama. Možemo se priključiti ovom ulazu, jer izgleda da je hotel vrlo otvoreno, ali vjerovatno otvaraju i ovo posjetiti. Vidi se da je rekonstrukcija rađena na ovoj zgradi. Unutra se vidi da se može posjetiti ovo. Ne možemo unutra ući da vidimo šta ima, ali mi ćemo svakako nastaviti dalje da vidimo šta još ima u antičkom gradu. A ne moram. Idemo! Između 5. i 6. stoljeća prije nove ere bila otvorena za molitvu ovog stanovništva. Sada smo došli na jedno od najljepših dijelova ovog muzeja, ne samo muzeja, nego i Ana Mura. Ovog dijela, a to je more. Thank you.
ovdje koji vidite, zidovi su napravljeni kako bi se u periodu ratova, kako bi se odbranio grad. Išli su sve ovako do gore, kako niko ne bi mogao ući u grad. Sada nastavljamo sa drugim destinacijama, nastavljamo dalje šetnju kroz antički grad. Gore ima teatar koji ćemo sada posjetiti da vidimo i njegove ostatke. Uživajte! U teatru ovdje sada radi rekonstrukcija ovog teatra. Mi smo samo virnuli da vidimo kako je unutra, da vidimo šta ima. Sad ćemo nastaviti dalje. Ovdje inače ima natpis da je ulaz i zadržavanje ovdje opasno i zabranjeno. Zbog toga smo željeli samo da snimimo, pa idemo i mi. Kao što vidite, ovdje ima put. Gore je... Sad smo gledali baš na karti, imaju podijeljeni kako se zove koji dio grada. Pretežno gore su kuće gdje su naseljeni bili stanovnici, to je, se zove nekropol, gdje su živjeli. Međutim, i dolje imaju hamame, ono što sam na početku pokazivala. Sad, bili smo čak pored ovog hamama, snimila sam više kada smo išli dole, kada smo sišli, i ovo se naziva donji dio grada. Sada vidite iz daljine kako to sve izgleda. Mislim, što se tiče prvenstveno jeste da im je pogled prelijep, a nakon toga i vidjeti ostatke sa jednog od najstarijih naseljenih mjesta je nešto neprocjenjivo. Ćemo nastaviti sada šetnju dalje, još se nije završilo, pa se šta i vidjeti i obići, tako da nastavljamo dalje.